Prvo, najprije bih htio izvijestiti onome što se upravo trenutno događa u Saboru, a što je apsolutno od javnog interesa. Naime, u toku je rasprava o zakonu o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara. Iz tog prijedloga novog zakona jasno možemo vidjeti da staro društvo nastavlja sa starim navadama. Naime, u jeku afere u Ministarstvu kulture, kriminalne korupcijske afere, mi imamo prijedlog u članku 43 izmjene onoga što je predviđao prošli zakon, a tiče se vrlo zanimljive i potencijalno koruptivne stvari, a to je davanje koncesija nad gospodarskom i drugom uporabom kulturnih dobara. Zakon koji je trenutno na snazi još uvijek, aktualni zakon, je predviđao da se bez javnog natječaja koncesija za uporabu kulturnih dobara može dati do 30 dana. Preko 30 dana potreban je javni natječaj. To se primjerice odnosi i na restorane, kafiće, suvenirnice, neke vrlo profitabilne djelatnosti u starim jezgrama naših gradova. Ovom izmjenom zakona predviđa se da se bez javnog natječaja koncesija može dati čak pola godine. Čak pola godine. Pa to vam je predsezona, sezona i postsezona mimo javnog natječaja. Ako to nije otvaranje novog prostora za korupciju ili pak novog načina kontrole od strane vladajućih nad gospodarskim subjektima, onda ne znam što jeste. Evo, ovo vam je ono što se ovog trenutka događa i raspravlja